naša Šibenska katedrala. Građena je davno, mogli bismo tako reći, od 1431. do 1536. Katedralu je izgradilo puno ljudi, bilo je nekoliko protomajstora, bilo je i puno Šibenčana koji su sudjelovali u gradnji katedrale. Zato je ona i tako jedinstvena što je naša. Bilo je više graditelja koji su na njoj radili. Nama je najpoznatiji svakako Juraj Dalmatinac, koji je zamislio i oblikovao u ovom izdanju kako je mi danas možemo vidjeti. On je dakle proširio njezin početni projekat koji su radili drugi majstori venecijanski prije njega, a njegov rad će nastaviti evo Nikola Firentinac i još neki drugi majstori. Katedrala je gotičko-renesansna, ali je građena na osnovi romaničke stare katedrale koja je srušena kad je napravljena ova nova gotičko-renesansna katedrala. Građena isključivo od kamena i uz pomoć još nekih metalnih zatega koje se nalaze u njoj, u njezinoj konstrukciji. Tako se u drvu gradi bez vezivnog sredstva, odnosno radi se s klinovima. To je jedan izum koji je Juraj uveo i koji je kao on arhitekt koristio i na svojim drugim građevinama u Dalmaciji i Italiji. Katedrala je bila oštećena kroz razdoblja kroz stoljeća evo već svoga, možemo reći, života. A ono što je nama sad najpoznatije jest oštećenje koje se dogodilo u posljednjem ratu, Domovinskom ratu, kada je pogođena sa brodova Jugoslavenske ratne mornarice i oštećena u kupolu. Tada je nakon toga onda i bila obnovljena i evo Bogu hvala danas se i dalje još obnavlja izvana i posebno sada iznutra, evo možete vidjeti ovaj dio prezbiteri da je već nekako izbiljen u odnosu na druge dijelove katedrale jer se taj kamen sada čisti i naravno tamo gdje je oštećen se popravlja da bi ona bila doista i sigurna i da bi bila ljepša. Portal je glavni ulaz katedrale, ima i bočni portal. Ovaj glavni portal prikazuje posljednji sud, znači kad vjernici izlaze iz katedrale, iz svake crkve, onda moraju pogledati iza sebe i odrediti se što će na posljednjem sudu biti, odnosno da moraju biti dobri i da moraju poštovati odredbe katoličke crkve. Glave na katedrali, imamo ih dva niza. Onaj poznatiji friz glava sa 71 ljudskom glavom koja se nalazi u apsidi katedrale, apsidama katedrale s vanjske strane. Sigurno da su prikaz ljudi iz toga vremena, ljudi koji su živjeli ovdje u Šibeniku. Kada govorimo o crkvi, a o ovoj crkvi kažemo da je katedrala, onda time želimo reći da je ovo stolna biskupova crkva, pa onda, jer je tu njegova stolica ili katedra, zato je zovemo katedralom. A mi možemo reći da je naša katedrala i proglašena bazilikom, a to je počasni naslov koji se daje posebno lijepim i vrijednim crkvama unutar katoličke crkve, a od
priznanja sa jedne druge svjetske razine. Imamo to da je ona upisana na UNESCO popis svjetske baštine 2000. godine. Katedrala je specifična po puno stvari. Pod zaštitom je UNESCO zbog pet točno određenih točaka. Prva točka je što je građena samo od isključivo kamena. Druga točka je što je jedinstvena unutrašnje i s vanjske strane. Treća je njeno kupola i svodište. Četvrto je ovo divno pročelje ispred kojeg stojimo. I peto je friz glava, odnosno gotičko-renesansni dekorativni repertoar.